ni danas ne znamo gdje su. Svi oni, naši su poginuli i nestali branitelji, uvijek su u našim mislima. Drage obitelji, znamo da vi najviše trpite. To trpljenje ne možemo od vas preuzeti, ali možemo dijeliti vašu bol i čuvati sjećanja na naše ratne prijatelje. S vama smo i uz vas. Nećemo se i ne smijemo dopustiti da se događaji ljudi iz Domovinskog rata zaborave. Zato se i danas klanjamo našim žrtvama, svima koji su položili svoje živote za našu slobodu i neovisnost.